Dustricu mogu koristiti svi mladi do 30 godina, nebitno iz kojeg dijela Hrvatske dolaze. Možemo reći da smo jako zadovoljni s obzirom da je do sada preko 150 imamo imatelja Dustrice i taj broj se dana u dan povećava. Studenti su zadovoljni karticom i kažu kako sada novac koji su uštedjeli, zahvaljujući Dustrici, mogu trošiti na neke druge stvari. Radi popusta najviše, jer u nekim objektima imam popuste, a kako nisam iz Dubrovnika nego iz Slavonije, to mi jako dobro dođe. Jer na taj način mogu uštediti, a negdje drugdje opet dodati taj novac, da kažem. Kad sam vidjela taj projekt Dustrice, bilo mi je zanimljivo što imaju te popuste. Na primjer, u nekim objektima u kojim uopće ne postoje popusti za domaće sugrađane, i zato sam odlučila uzeti tu Dustricu kako bi mogla imati popuste u određenim lokalima ili na primjer u nekim wellnessima i tako. Do kartice se dolazi na brz i jednostavan način. Samo kliknuti na našu web stranicu www.dustra.hr, imate pod ikonu Dustrica i tamo ispunite svoje osobne podatke, pošaljete i vaša kartica je kroz 10 dana gotova. Svakim danom je sve više objekata uključeno u projekt Dustrice, a najzanimljivije je što nisu uključeni samo restorani i kafići.